Svečano je danas bilo u Slavonsko-brodskoj župi Svetog Dominika Savija u naselju Kolonija. Svoju mladu misu proslavio je velečasni Bruno Diklić, novozarađeni svećenik Đakovačko-osječke nadbiskupije. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. U zajedništvu svoje subraće mladomisnika, njih još trojice koji su na Petrova u Đakovačkoj katedrali zaređeni za prezbitere. Mladomisničko slavlje počelo je na pragu obiteljske kuće velečasnog Brune, gdje je primio blagoslov svojih roditelja. Blagoslovio te svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Potom je u svečanoj procesiji ispraćen do vanjskog oltara župne crkve, gdje je prikazao svoju prvu misnu žrtvu. Svećeničko zvanje i slavlje mlade mise nije samo moje privatno, osobno slavlje, svaki duhovni poziv, a posebno svećenički poziv, raste u obitelji, u zajednici, raste u župnoj zajednici. Tako da naše služenje nema zapravo smisla bez ljudi i bez zajednice. I u tom smislu danas mi je posebna radost i čast što su svi ovi dragi ljudi i vjernici danas uz mene. A uloga i poslanje svećenika je da nastavi Kristovo djelo na zemlji, da bude utjelovljeni Krist među nama, da bude ispružena Kristova desnica prema svima koji su potrebni Božje ljubavi i pomoći, da prolaze zemljom čineći dobro. Istaknuo je u prigodnoj homiliji prečasni Josip Filipović, bivši župnik ove Brodske župe, danas pak župe u Bošnjacima i dekan županjskog dekanata. No svjesni smo, draga braćo i sestre, da su svećenici danas možda i prečesto jedna od glavnih meta medija. Svjedoci smo da u današnje vrijeme crkva trpi nemile udarce u medijima, u novinama, na televiziji, ali i od svojih vjernika. No bez obzira na sve, Isus poziva one koje nitko drugi ne zove, jer upravo on ima što reći bolesnima, hendikepiranima, ožalošćenima, ljudima u bilo kojoj nevolji, svima onima koji nisu u prvim redovima u suvremenom društvu uspjeha, posla i užurbanosti. A sve zato što Bog ne gleda na vanjštinu, nego na ono što je u srcu. Pogledao je i na srce velečasnog Brune. Dobri Bog ga je obogatio sobom i nečim posebnim što mu ovaj svijet ne može darovati. A tko Boga posjeduje, tko se Bogom bogati, on je zaista bogat čovjek, on posjeduje čitav svijet, kazao je velečasni Filipović. Kada sam ga i upoznao, na njemu se, možemo tako reći, vidjelo odmah da je to jedan poseban mladić. Mladi čovjek koji je tražio Gospodina, Gospodin je tražio njega i uspjeli su se sresti, i taj susret je promijenio i Brunin život i život njegove obitelji, koja je uvijek nekako bila u crkvi, u župnu zajednicu. I evo, krenuo je za Kristom, i ono što mu želim danas svakako je i dio moje propovjedi, da bude radostan i ponosan svećenik, ponosan na svoje svećeništvo. Ponosni su i radosni i mladomisnikov sadašnji župnik, ali i njegova obitelj, majka Mirela, otac Nikola, sestra Marina i brat Matej. Eto, on je sve dane sa mnom, osobito evo ovdje u ovoj župnoj zajednici, uvijek prisutan kad god je bilo potrebno i kad treba. Župna zajednica koja je poznata po duhovnim zvanjima. Pa da, je, mi smo evo ovdje, kažu, 8 svećenika je ovdje koji su rođeni, odnosno ovdje su ministrirali, a ima još dvojica koji su njihovi roditelji doselili ovdje, pa sad su prije ja računam 10 da su ima svećenika ovdje koji su sada momentalno od njihovi roditelji na koloniji. To je plod i molitve i župne zajednice, imam posebno organizirane molitelje koji mole za duhovna zvanja. Ponosni, sretni, zahvalni dragom Bogu što ga je uopće pozvao da bude njegov sluga. Pa evo, i mi smo isto tako zahvalni i nadam se samo da će ustrajati u tome. A mi ćemo biti naravno uz njega. Tu se vidi djelo Božje pravo. Znači, mi smo blagoslovljeni, drugim riječima, sa Božjim djelom. U zahvalnome govoru svoje obitelji i svima koji su pomogli organizaciji i sudjelovali u slavlju njegove mlade mise, velečasni Bruno zahvalio je povrh svih trojedinom Bogu i po svome geslu kojega je odabrao iz Pavlove poslanice Timoteju. Zahvalan sam onome koji mi dade snagu, Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Kada sam čitao tu poslanicu i prepoznao sam sebe u tome geslu, i najviše mi se svidjelo upravo zbog toga jer me opominje na taj stav zahvalnosti Bogu i drugima na svemu što čine za mene i na svemu što mi je darovano. A darovano mu je napredovati u onome po čemu je poseban, glazbeno nadaren. Zato ga nadbiskup šalje na poslijediplomski studij crkvene glazbe u Rim. Pa evo, nadbiskup mi je u ožujku ponudio da nastavim svoje školovanje dalje na Papinskom institutu za crkvenu glazbu, smjer zborsko dirigiranje. Nakon određenog vremena ja sam prihvatio tu službu i tu ponudu. Vjerujem da će se svećenički poziv, svećeničko služenje i evo crkvena glazba, glazbeni poziv moći na jako lijep način ukomponirati i
upravo vjerujem da je i moj svećenički poziv rastao u župi uz glazbu, uz sestru župnika koji su bili i to je evo, mislim da je jako povezano jedno i drugo i korisno. Da, mnogi su vas uvijek zvali, cijeli dekanat zapravo vas pozna po tome da kad godi neko slavlje, ko će svirati za ovim Bruno? Pa evo, tako je nekako bilo, ja sam i na svojoj prvoj pričesti, sjećam se u prvopričesničkoj haljini sam svirao, ali evo, to je ono gdje su neki moji počeci, pa evo u tom smjeru i nastavljam i dalje. I na tom putu poželimo mu neka ga prati Božji blagoslov i pjesma koja je, kažu, dvostruka molitva. Slavlje mlade mise Brune Diklića uveličao je mješoviti zbor Svete Cecilije i zbor mladih Benedikta pod ravnanjem sestre Danijele Škoro iz župe Valpovo, u kojoj je mladomisnik bio na đakonskoj službi. A euharistijsko slavlje koncelebriralo je uz mladomisnike Krešimira Marka i Roberta, domaćeg župnika Josipa i propovjednika Filipovića i još 20 svećenika. Uz pjesmu Tebe Boga hvalimo, vjernicima su na kraju slavlja sva četvorica mladomisnika podijelila zajednički i pojedinačni blagoslov. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin.